još uvijek se nije pojavio onaj koji će pjevačici Lidiji Bačić staviti prste na ruku. Iako udvarača ima na sve strane, ona još uvijek sretno solira. Što idem starija, naučila sam biti sama i imam taj neki mir iznutra i stvarno mi ne treba muškarac. Evo, šta da kažem? Nisam jedna od tih koja... Samo problemi s muškarcima, to sam shvatila, bolje ih izgubiti nego imati. Ova atraktivna pjevačica za sada vrijeme provodi s prijateljicama i snima spotove za čak dvije nove pjesme. Jedna od njih je Od ljubavi pijana. Sudeći prema pregledima prethodnih pjesama na YouTube-u, uspjeh je zajamčen. Čini mi se da publika sjajno je to primila. Ova pjesma sad iduća se isto naslanja djelomično na Prokleto dobro ljubiš, a pjesma govori o jednom muškarcu i u biti o jednoj neslavnoj ljubavi koja je završila loše, ali mislim da nekako takve ljubavi su uvijek one koje ti ostanu za cijeli život, koje prođu neslavno. Mislim da smo mi svi ljudi onako ovoga, sve shvaćamo zdravo za gotovo i onda kad nam nešto pobigne iz ruku, tek onda shvatimo što smo izgubili. Tako i Lidija, kako kaže, pati i po godinu dana nakon prekida. Do sada niti jednom nije pošlo za rukom za uzdati je, a čini se da tajni recept postoji. Još čekam to posebno iznenađenje, još nisam dobila, možda zato i nije ni ostalo ni da muška. Kad dobijem to posebno iznenađenje, onda će to sigurno biti za cijeli život. Tako će ovo ljeto provesti društvo prijateljica u nekoj skrovitoj uvali. Nešto će ići u Njemačku i Švicarsku, ali sad neke destinacije kao što, ne znam, Rio de Janeiro i tako nešto. Za sad još ne, ali to ću ja sa prijateljicama otići tamo krajem 8. mjeseca. Možda ondje zaluta onaj pravi. Sve što mora imati jest... Volim kaj muškarac, kaj i duhovit, i pametan, i nježan, i grub, i sve u jednom. Ja mislim da ne govorim ništa što nijedna druga žena ne bi rekla. Čini se, načekat ćemo se, do tada Lidija namjerava samo pjevati. U dobrom društvu ili bez njega, za sada je sasvim sve jedno. Status solarice ne misli tako brzo mijenjati.